koji su dugo opterećujući za cijelu državu, svakako to je inflacija, međutim ona pada već 6. mjesec zaredom i sada je nešto malo manje ispod 8%. A dakle, što, ja ne razumijem to, pada inflacija, sad je 8%, ali se sve zbraja. Dakle, mi imamo iz mjeseca u mjesec rast inflacije i cijene rastu. Ona sada, sada taj rast cijena usporava, ali taj rast od 8% ide na sav onaj rast koji smo imali do sada. Ja ne znam o kakvom rastu plaća Plenković priča. Inflacija ova prijašnja je davno pojela sav rast plaća. I kako on namjerava odriješiti kesu, napunio je državnu blagajnu preko leđa hrvatskih građana tako što će ukinuti lokalne poreze, prireze. Evo, u Sinju prireza nema. Kako će to Sinjanima pomoći? Gradonačelnik vodi grad bez prireza, ima najsnažnije demografske i socijalne mjere u Hrvatskoj. Ja poručujem premijeru, odriješite državnu blagajnu, državnu kesu, vratite dio novca građanima koje ste im uzeli inflacijom.